Stigla nam je još jedna srijeda i 13. događaj u programu obilježavanja Dana evropskog nasljeđa 2024. godine. Sjajni gosti su danas s nama, pa ću vas zamoliti da u ime Federalnog ministarstva kulture i sporta pozdravimo naše drage goste iz Busovače, prekrasne mažoretkinje iza mene. I članove Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Fra Karlo Kujundžić-Brestovsko. Aplauz za njih. Evo, ljeto teče, naše šetnice teku i radujemo se svakom novom susretu. Ovaj današnji susret bit će obojen i plesom i pjesmom i želim vjerovati da će, evo, a već se popunjava posjetiteljima, slučajnim prolaznicima, ova šetnica biti bogatija za još nove gledatelje i sudionike zapravo ove prelijepe manifestacije, a uvjerena sam da ćemo puno toga uspjeti i naučiti. Biti dio ove prelijepe manifestacije i nadamo se da ćete uživati u našim izvedbama. Ove dovo kolo, djevojko, Sarajevo.